Nositelji lista su, nositelj gradske liste je prvi do mene, Bernard Panđa, inače magistar odnosa s javnošću, novinarstva, komunikologije, on će se sam predstaviti vrlo brzo. Nositelj liste za jug je Lazo Rajić, također visoko obrazovana osoba i poznata na političkom svijetu grada Mostara. Nositelj liste za gradsko područje ili zapad sam ja, magistar odnosa s javnošću Željko Asić, bio sam u 3 mandata u parlamentu ispred HSP-a Bosne i Hercegovine i svi ćemo vam prezentirati u kratkim crtama naš program. Koalicija Mostar, Moj dom, HSP, HSP BiH, HKDU Hrast zalaže za donošenje i provedbu pravičnih zakona koji će omogućiti lakše funkcioniranje sustava u gradu, odnosno omogućiti bolji život našim sugrađanima. Nedostatak gradskog vijeća primjetan je u svim sferama života u Mostaru, pate čistoća, zdravlje, infrastruktura, što negativno utječe na kvalitet života građana, a sav teret opet nose građani. Investitori zaobilaze grad Mostar jer ne mogu ishodovati sve dozvole kad je u pitanju urbanizam i građenje, jer gradsko vijeće ne postoji. Borit ćemo se za izgradnju i dogradnju socijalne zaštite pojedinaca, gospodarstvo, urbanizam, uređivanje stanarskih odnosa, uređenje grada, obnavljanje lokalnih cesta, reguliranje pješačkih prelaza u ulicama, uređenje javnih površina oko zgrada, korektni odnos javnih gradskih službenika i lakši pristup istoj, slobodu izražavanja, iskazivanja osobnog mišljenja, poštivanje jednakih kriterija pri zapošljavanju, zaustaviti odlazak mladih u treće zemlje i omogućiti njihovo zapošljavanje. Kultura, šport, zračna luka, zaista puno problema, kao i mnoge druge teme bitne za normalno funkcioniranje grada Mostara. A naš plan i program rada bit će dostupan svakom biraču. Mi nudimo pomoć našem narodu, kao i svim građanima u izgradnji našeg grada. Nama nije cilj osvajanje vlasti, držanje iste, nego promjena stanja društva, kolektivne svijesti i ravnodušnosti u koju smo svjesno ili nesvjesno upali. Moramo shvatiti da su ljudi najveće bogatstvo, te treba poduzeti sve da naš narod ostane i opstane u našem Mostaru. Koalicija Mostar, Moj dom. Hvala lijepo. Danas me raduje ovo. Zadnjih dana sam u kontaktu sa svojim kolegama i ovaj današnji dan, ja bih mogao s pravom kazati da je jedan povijesni dan za prvaštvo na ovim prostorima, da je pravaštvo na pravom putu ujedinjenja i da će se čuti za nas. Ovo je jedna kombinacija, jedan tim koji će se uigravati dalje, ali mislim kombinacija mladosti i iskustva što mora uroditi rezultatima. Ja ovom prigodom, evo nije prošla kampanja, ali skrećem pozornost nezaposlenima, armija je nezaposlenih, umirovljenicima koji jedva životare, ljudima koji, evo, mladost Mostara od 18 do 30 godina nije imala prilike glasati za svoj grad, i mislim da ovaj naziv koalicije Mostar, Moj dom, da dosta govori, da ćemo mi, nadam se, kroz svoje djelovanje narednih dana napraviti dobar iskorak u tom ujedinjenju i za nas će se čuti apsolutno, imat ćemo sigurno određene podrške. Iznimno jaki gospodarski subjekti koji su zapošljavali preko 15.000 radnika nalazili se na južnom području grada Mostara. Danas od toga nema ništa. Imamo ostavljene samo žice i torove. Mi danas kad vidimo mjesnu zajednicu koja broji preko 2000 stanovnika, da nema javno igralište. U 21. stoljeću o čemu ćemo pričati? Kad vidimo kakav nam je grad, takva su nam i prigradska naselja, u nekim dijelovima još i gora. Vrijeme
da se nešto promijeni u tome. Znači ovo što je profesor Miloš i govornici ostali prije mene rekli, znači ovih 5-6 političkih subjekata predstavlja jedinu hrvatsku koaliciju u gradu Mostaru. Znači nemamo HNS-a, znači s druge strane, jer ovi koji su grad podijelili i danas drže podijeljenoga, vrijeme da odu. Jer tu praktički nema podjele među ljudima. Oni samo dijele interesne zone. Znači ono što kontroliraju i crpe ogromnu materijalnu dobit i svaku drugu iz toga. Čitavo vrijeme, znači, ovaj grad je pod jarmom tih elita samodopadnih, a svaki pokušaj ili iskorak od toga stanja predstavljaju svakovrsnim imenima. Pa tako smo bili svjedoci jučer jednoga bunta studentskoga za koga su se prozvali svakakvim imenom i gdje imamo što je najgore vodstvo studentskog zbora da se javno ogradi od svojih članova i da poziva na mir. Dokle smo mi došli? Znači studenti koji su uvijek bili avangarda društva stavljeni su u jedan takav položaj i sad ih prozivaju da su marionete političkih subjekata i ovoga. Građanin, punoljetni građanin može biti pripadnik znači stranke bilo koje. I što ima tu lošo? Međutim, u drugim slučajima kad se politička znači pripadnost koristi u sudstvu, znači i ostalim granama, prilikom zapošljavanja i svega toga, to nije problem za političke elite, nego je ovo. Ono što će naše biti glavno i za što ćemo se zauzimati u gradu Mostaru poslije izbora, da kažemo konkretno kako će građani bolje živjeti, a to je da mi ćemo predlagati i zahtijevati da grad, odnosno gradsko vijeće, formira holding svih gradskih poduzeća i javne institucije. Znači neće biti više šerifa. Sad mi imamo 12 šerifa u javnim poduzećima i u javnim institucijama 24. Koji rade šta hoće kako hoće. Nisu samo oni krivi. Krivi su i oni koji nisu dozvolili izbore za grad Mostar prvih 12 godina. Pa su im omogućili da se tako osjećaju. Pa su im omogućili da već razmišljaju kad će oni u mirovinu da njihova djeca preuzme te direktorske poduzeće u javne poduzeće. E protiv toga ova koalicija će se boriti. I ja kao jedan od ideologa ove koalicije ovdje javno kažem neće imati niko našu potporu za gradsko vijeće dok se ne smijene svi direktori, dok se ta službena auta ne razduže i dok se ne osnije holding kojim će upravljati gradsko vijeće. Bez ovog našeg uvjeta mi nećemo dati potpuno jednom novom gradonačelniku. Sad su javna poduzeća apsolutno u rukama tih par pojedinaca. Apsolutno. Ili uskih krug ljudi. Niko ne zna koga je zapošljavaju, niko ne znaju koje su javne nabavke niti iko onaj zna na koji način se to upravlja javnom gradonačelniku. Urbicid i nelegalna gradnja je toliko uzela maha da je pitanje kako sada arhitektonska rješenja uopće postići. Sportska dvorana u Mostaru je već davno trebao biti napravljena. Ja vas posjećam taj veliki skup 2010. godine HDZ-a BiH kada je tadašnji gradonačelnik od Ljubo Bešlić rekao sljedeće godine ovdje će biti velika dvorana sa 5000 sjedećih mjesta i 700 parking mjesta. Sutra ćemo otići uslikati se i parkirat ćemo ti svi 700 auta na njegovu parking i uvidit ćemo tu ogromnu dvoranu. Znači, jer ovo 2011, ne ovo 2020, od dvorane nema apsolutno ništa. O smeću i uborku toliko tema već rečeno da više nema smisla ne govoriti, nego treba samo konkretno raditi. Dva su ključna poduzeća
jedno za prikupljanje i odvoz, a drugo za skladištenje i zbrinjavanje otpada. Tko ne radi svoj posao, treba snositi posljedice. Direktori godinama imaju odlične plaće, djelatnici rade, korisnici usluga i plaćaju, a usluga je loša, ili bolje reći, nema nikako. Vodovod Most, jedna od firmi gdje imamo direktora 20 i nešto godina, jednog tristu. Vodovod Mosta, obe njihove jedinice, godinama se ne ulaže u mrežu i napredak, a financijska izvješća bilježe desetine milijuna, odnosno preko 17 milijuna gubitka. Dok kad će se za vrijeme kiše piti zamućenu vodu ili će nam kanalizacija plivati? Njihova odgovornost dovod i odvoz te vode. Međutim, oni biraju samo o dovodu i naplati. S tim da su nelegalno bez gradskog vijeća podizali cijenu vode. Dok ih kanalizacija uopće ne zanima. Nego ti korisnici moraju privatno rješavati i prazniti u slučaju začepljenja poplava šahtova. To je nedopustivo. I to se urbanom gradu i kandidatu za predstavnicu kulture tako ne može raditi. Vijećnici HSP-a, odnosno HRAST-a, HKDU-a neće glasati ni za kakav statut grada, već statut grada Mostara u kojem će biti blokade prisutne. Nećemo podržati ništa što je dvotrećinski, ovaj grad se mora razvijati. Ovaj grad se mora ujediniti i mi ćemo se zalagati da bude taj holding i da ne bude više dva vodovoda, dva komunalna poduzeća, dvije ljekarne, odnosno ljekarne apoteka, već svi da budu po jedno, apsolutnu kontrolu, da imaju svi 35 gradskih vijećnika i na taj način da grad Mostar vratimo građanima Mostara. Yeah.